Designathon je kao neka grupa gdje radiš strojeve. Mi smo tu prvo crtali šta ćemo napraviti, pa smo onda išli raditi strojevi i napravili smo mi ovaj to stroj. Evo nas na Global Children Designathonu koji se po četvrti put održava u Zagrebu, peti put u svijetu. Dakle, to je dan kada se jednom u godini okupljaju djeca diljem svijeta. Ove godine ih sudjeluje čak 1200 u 40 gradova u svijetu. Okupljaju se da zajedničkim snagama rade na istom problemu i traže rješenja za bolju budućnost uz upotrebu tehnologije. Mi smo ovdje došli pomoći svijetu da bude bolji i promijeniti budućnost. Problem koji smo željeli riješiti je glad. Klimatske promjene su kada se previše zagrijava i nema dosta hrane. Ovogodišnja tema su hrana i klimatske promjene. Nama je to u WWF-u jako važno, s obzirom da su to teme s kojima se mi bavimo. I vrlo nam je važno da se mladi i djeca uključuju od što ranije dobi, kako bi ih zapravo spremili na najbolji mogući način i kako bi nas oni vodili u nekakvu bolju budućnost. Ovo je kanta koja na neki način reciklira hranu. Stavite tanjur na kojem imaju onako ostaci hrane, ono što mi ne bismo pojeli. To ide dole i preša se u kockice. U ostacima hrane ima zapravo puno energije i nutrijenata koji nama su potrebni. Uloga mentora je samo da djecu navodi na kreativni tok misli. Dakle, mi samo postavljamo pitanja, ne dajemo nikakve odgovore, nikako ne utječemo na njihova konačne prototipe i na njihova rješenja. Robot kojeg postaviš u Africi ili ne znam gdje, on tamo radi svoju farmu. Imali smo pivu koja je zapravo i tuš, pa onda zalijeva. Imali smo ruku kojom je mogao primat i kopat zemlju. Moja poruka je da recikliraju i da ne zagađuju okoliš i pomognu u prirodi. Izuzetno smo zadovoljni djecom ove godine. Dakle, pokazali su već na početku same radionice jako veliku angažiranost, znatiželju i zapravo visoku razinu znanja o temi i ovom problemu o kojem razgovaramo. Tako da se jako veselimo i završnoj prezentaciji gdje će predstaviti svoje prototipe i zapravo pokazati na koji način oni mogu biti pokretači promjena u društvu.